Kriza i recesija dodatno su pogodile i onako nizak standard naših građana. Sve je više onih koji ostaju bez posla, kojima je potrebna pomoć, koji traže izlaz iz začaranog kruga siromaštva. Više svjetla u njihove domove donosi Caritas. Već 7. godinu za redom, početkom adventa, počinje i akcija Hrvatskog Caritasa za 1000 radosti. Prošlogodišnja akcija radost je donijela i 10-članoj obitelji Čović, koja nakon progonstva s Kosova živi u trošnoj kući u Klokočevcu, bjelovarskom prigradskom naselju. Obitelj Čović s 8 djece, od kojih je 5 osnovnoškolaca, živi u 2 prostorije ove trošne kuće sa zemljanim podom, bez plina i vode. Ja sam invalid, tjelesni invalid i neranjivide. Živim od socijalno dječjeg doplatka i tu sam, ja sam inače prognanik sa Kosova, u prognaničnom naselju Dumači i sam kupio staru trošnu kuću tu preko ove nove. Sve i sad ja sam zatražio za pomoć obiteljske kuće da zagradim za djecu, za moje djecu i 8 djece. Gradnju kuće za obitelj Čović pokrenuo je Stjepan Ptiček, župnik Bjelovarske župe Svete Ane, te volonteri Caritasa te župe. Mi smo se prvo obratili u Zagreb Hrvatskom Caritasu jer oni su proljetos bili kod nas i rekli su ako treba pomoć da im se obratimo. Oni su stvarno odmah reagirali i 35.000 kuna su donirali na račun župe Svete Ane. S tim novcima je župnik raspolagao i sve što je trebalo za kuću, on je to kupovao, materijal i to. Do sada je u kuću utrošeno 180.000 kuna. U ovu humanitarnu akciju, osim Caritasa, uključio se grad Bjelovar, Bjelovarsko-bilogorska županija, te 36 tvrtki iz bjelovarskog područja koje su darovale građevinski materijal i kuću gradile besplatno. Kad dođem u firmu, tražim tonu cementa, on veli da li može 2 tone. I ja nemam problema s tim. Rekla sam vam sve. Ljudi će pomoći, ljudi će dati, oni hoće samo znati kud ide, kome ide i kako ide. Strogo građevinski materijal se skuplja. Mi uglavnom u našoj župi poznamo socijalni status naših štićenika. I onda gledamo najsiromašnije da uzmemo socijalni status njihov, gdje stanuju, kakve su njim kuće, kakva su njim mjesečna primanja, da li žive od socijalne pomoći i dječjeg nadoplatka, tu imaju prvenstveno pomoć. Župa Svete Ane i svi donatori do sada su pomogli, sve izašli su u susret i to je sve išlo donacije do donacije, sve brzo i ja od srca i u srce moje strane i djece u moje obitelji sve zahvaljujem svima na svaku pomoć i na svaku donaciju do sada. U Caritasu Svete Ane ističu da će kuća biti dovršena do ljeta iduće godine, kada bi se obitelj Čović trebala useliti. To će im, naglašavaju, biti 3. kuća koju su zajedno s donatorima izgradili za socijalno ugrožene obitelji u protekle 3 godine. Kojim će još obiteljima Hrvatski Caritas donijeti radost, reći će nam naš gost Boris Peterlin. Dobar dan, dobrodošli, voditelj akcije za 1000 radosti. Evo već 7. godinu za redom. Koliko je do sada prikupljeno sredstava u ovim akcijama? U 6 dosadašnjih godina prikupljeno je oko 26,5 milijuna kuna vrijednosti u novcu, u uslugama i u proizvodima, a pomoć je dosegnula 20.000 obitelji diljem Hrvatske. Jesu li uvijek otišli u prave ruke doista? Pa ja vjerujem da su otišli u prave ruke zato što su otišli ne preko Hrvatskog Caritasa u smislu da smo mi iz ureda u Zagrebu odredili pomoć treba ovome ili pomoć treba onome, nego su otišli preko mreže župnih i biskupijskih Caritasa. Odnosno oni određuju kriterije kome treba doći pomoć. Oni tijekom godine prate koje su obitelji doista u potrebi, na koji način bi im bilo najprimjerenije pomoći i ti se podaci šalju u biskupijske Caritase i kao što se vidjelo u ovom primjeru, važno je da ljudi na terenu sami se angažiraju i da kažu ne možemo više trpjeti da pokraj nas, u našoj sredini živi obitelj u takvim uvjetima, idemo vidjeti što možemo učiniti. U takvim situacijama uvijek onda župni Caritas uvijek se nađe ljudi, ured za socijalnu skrb, obrtnici, prijatelji, poznanici, pomažu, uskaču i rekao bih svatko želi biti dijelom dobra. I onda uvijek biskupijski Caritas
i Hrvatski Caritas iz akcije za 1000 radosti priskače u pomoć i želi biti dijelom te priče, želi pomoći katalizirati taj proces dobra, bez obzira gdje se on događa. To radimo s jedne strane putem mreže biskupijskih i župnih Caritasa, znači koji pokrivaju cijelu Hrvatsku, a s druge strane, rekao bih, stotine priča, možda ne ovakvih razmjera kao što je ova gdje se iz ničega sagradi kuća. Ali to je primjer kako puno malih ruku može napraviti čudo. Tako je, ali postoje brojne male akcije koje organiziraju osnovne i srednje škole, prema kojima mi svake godine u ovo vrijeme idemo sa nekim prigodnim proizvodima koji imaju svoju uporabnu vrijednost, koji su djeci interesantni. Kakav je odaziv djece u školama? Odaziv djece je, rekao bih, iz godine u godinu sve veći. Prošle godine smo se našli u situaciji da nismo imali dovoljno proizvoda koje smo radili za tu godinu. U središtu pozornosti nam je bila komunikacijska priča, da kažemo, a ove godine smo izradili magnete i privjeske koje smo distribuirali u sve osnovne i srednje škole u Hrvatskoj i već u ovom trenutku, znači kada je akcija tek što je počela, 400.000 privjesaka je distribuirano i pitanje je hoćemo li moći sav interes. Akcije? Pa evo, reći ću da u školama i osnovnim se praktički 95% bih rekao ovako napamet da se škola uključilo i to zbog toga što one i same zapravo žele prepoznavati i rasti u toj osjetljivosti za ljude koji su u potrebi u njihovoj sredini i onda oni sa sredstvima koje prikupe u akciji prodajom tih ove godine privjesaka, oni sa 50% tih sredstava sami barataju i oni usmjeravaju za one potrebe koje oni prepoznaju. Zato sam rekao da teško možemo promašiti. Mi bismo mogli, naravno, ali oni teško mogu promašiti. I onda ta pomoć koja se dijeli, koja se upućuje obiteljima u potrebi, to je raspon od, recimo, podmirenja troškova toplog obroka u školi, koji je nepremostivi problem za neke. Od kupnje, recimo, zimske jakne za nekoga. Od nabave kompjutera ili nekog pomagala za nekog od đaka. Sredina zna najbolje što treba potrebiti kod sebe. Oni znaju i kada i na koji način pomoći. Ali pitanje, ovogodišnja akcija nosi naziv Neka bude više svjetla. Ima li tog svjetla u našem društvu? Jesu li doista ljudi još danas uvijek spremni pomoći drugima? Odnosno, mogu li? Kriza je, recesija, mnogi ostaju bez posla. Iz onog siromaštva mogu li izdvojiti još za onog siromašnijeg? Mogu i žele. Ja bih rekao pogotovo u božićno vrijeme ili predbožićno vrijeme kada smo nekako možda na poseban način svjesni te simbolike svjetla, Isus kao svjetlo svijeta dolazi, zvijezda i ne znam sve ono što prati ovaj događaj na simboličnoj razini, ali svjetlo dobra koje se rađa kroz ovakve akcije, kroz ovakav angažman, ono, kad mi kažemo, kad bi se samo reflektiralo, kad bismo mi samo odražavali svjetlo dobra koje primamo od Boga i od drugih ljudi, svakodnevno među nama bi već bilo mnogo svjetla. I to se kroz akciju pokazuje. Evo, želimo da tog svjetla doista bude što više u našem društvu, želimo uspjeh u akciji, da pomognemo što više obitelji. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i vama.